Trenutno smo u Ogulinu gdje se situacija koliko toliko popravlja. Voda što se tiče prometnica se povukla, međutim ostalo je jako puno vode u podrumima i u kućama. Trenutno je ovdje, dakle, možete vidjeti iz mojih leđa što je sve poplavljeno. Bio sam u nekoliko ovih kuća, dakle podrumi su poplavili, ali uništeno je sve što se nalazi u samom prizemlju svih tih kuća. Prije nekoliko trenutaka završio je i sastanak kriznog stožera. Ono što je za sad najveći strah je to, svi su odvodni kanali i šahtovi puni vode jer se zaista ovo nije moglo povući, a tijekom noći i tijekom sutrašnjeg dana očekuju se nova kiša, nove oborine i zapravo ovdje u Ogulinu se strahuju da ukoliko padne isto kiše koliko je palo jučer da bi ovdje moglo biti još većih problema. Isto tako doznam da će se sigurno proglasiti i stanje elementarne nepogode ovdje na području Ogulina. Trenutno je ovdje na terenu i 50 pripadnika oružanih snaga. Oni su tijekom dopodneva u vojarni punili vreće s pijeskom, napunili su oko 3000 vreća, pa pozivaju građani da ukoliko im bude potrebno da mogu doći u vojarnu, preuzeti vreće s pijeskom, pogotovo s obzirom da se najavljuje ta kiša koja bi trebala pasti tijekom noći sutrašnjeg dana, pa bi se zaista trebalo zaštititi s obzirom da se najavljuje ta kiša koja bi mogla uzrokovati još veće probleme. Isto tako ovdje na terenu je bio i generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković koji je rekao kako će se zasigurno početi raditi na retenciji ovdje kod Ogulina, jer razgovarao sam s brojnim stanovnicima koji ovdje žive, kažu da iz godine u godinu imaju istu priču, da jako malo odštete dobivaju, da svake godine moraju iznova obnavljati kuće, iznova kupovati namještaj, ali da te odštete koje to dobiju ne mogu to sve pokriti, tako da su već zaista opravdano ljuti. Možemo se sada nadati da će sustav se pobrinuti za njih i da u narednim godinama više nećemo morati dolaziti ovdje i gledati ovakve vrste poplava. Mi ostajemo ovdje na terenu, javit ćemo se u sljedećim našim informativnim emisijama, u RTL Vijestima u 16:30 i u RTL-u danas u 18:30.